Tijekom svih ovih godina bilo je beskrajno mnogo doživljaja. Kad god si pričala o svojim uspomenama iz prošlosti, pozorno sam te slušala. Kako si odrasla i kakva si bila kao dijete. Neumorno si pričala o popodnevima s bakom i kako je bila brižna, koliko ti je sebe davala. I naravno, koliko ti nedostaje. Ispričala si mi sve o prvom poljupcu, o tome kako si bila sramežljiva i kako ste oboje bili mladi i neiskusni tada. I onda, kako se iz tog prvog nespretnog poljupca rodila ljubav za cijeli život. Donijela si novi život na svijet i zaštitila ga snagom svoje ljubavi. Toliko je bilo borbi, ali si me uvijek pustila da pobjedim. Naučila si me da se ponekad treba boriti za ono u što vjeruješ i da su porazi sastavni dio života, baš kao i pobjede. Čak i kada te život lomio, uvijek si ga slavila i uvijek si plesala kao da ne postoji sutra. Tvojoj ljubavi, tvojoj toplini i tvojoj snazi uvijek sam se divila. Dala si nam podršku kada nam je najviše trebala, a drugima i utjehu koju sama nikada nisi tražila. Uvijek si bila snaga naše obitelji. Uvijek si nas slušala i bila tu za nas. Uvijek si imala savjet za probleme kojima smo se na kraju zajedno smijali. I stoga ti danas želim nešto reći. Želim ti reći koliko te volim i koliko si utjecala na mene. Uvijek ću to nositi u sebi. Poklonila si mi život. Danas ti želim vratiti dio te ljubavi. Sretna sam što te imam. Hvala ti, mama.